Dobrodošli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča, božićna priča, majčine, čuške i brak. Nekoliko dana pred sam Božić sa 22 godine našla sam si prvog dečka, pa sam za Božić slagala majci. Idem na polnoćku u Palmotićevu crkvu s prijateljicom Mirjanom. Osjećajući grižnju savjest, istrčala sam iz kuće te s prijateljicom koja me čekala ispred kuće odmaglila prema gradu. Kod crkve me je čekao moj ljubljeni Andro, pa je Mirjana ušla u crkvu, a Andro i ja smo pješice otišli do jedne sasvim male crkve u Novu Ves. Nas dvoje sve u pogledavanju, dugo smo se šetali, a kad smo došli do crkvice, uvidjeli smo da je vrijeme prebrzo proletjelo, te smo se samo prekrižili, poljubili i požurili natrag do crkve u Palmutićevoj ulici. Svi ljudi su se već bili razišli i Mirjanu nismo našli, pa smo se teška srca rastali i dogovorili sljedeći sastanak. Ja sam se vratila kući, a moja majka me čekala na vratima i vikala: "Gdje si bila? Cijelu noć si se skitala, bezobraznice jedna." A ja sam plakala. Bila sam s Mirjanom u Palmotićevoj crkvi i izgubila sam se, te sam ju tražila i tražila. Napravila sam 3 kruga oko crkve, ali su se svi ljudi razišli, a Mirjane nije bilo. Majka mi nije vjerovala niti jednu riječ, pa me i dalje pilila: "S kim si bila? Reci mi, s kim si bila? I gdje si se skitala?" Niti Andrin poljubac nije mi olakšao majčine čuške, a ona me je dobro čuškala pola sata i tek se onda malo smirila i prestala. A moja ljubav s Androm se je nastavila. I sljedeći Božić za polnoćku on i ja opet smo bili u crkvici na Novoj Vesi. A onda me moj voljeni Andro dopratio do kuće i upitao: "A gdje su ti roditelji?" Rekla sam mu: "Gdje bi bili? Kod kuće." Rekao mi je: "Idem ja s tobom, želim upoznati tvoje roditelje." Kazala sam mu: "Pa dobro." I ja sam ga uvela u kuću kod roditelja, ona je sva blistala. Veliki okićeni bor svijetlio je u tisuće lampica, a moji roditelji su lijepi i dotjerani sjedili pokraj njega. Predstavila sam im Andru riječima: "Ovo je moj znanac." Smijala sam se i motala, a moji roditelji su Andru sasvim lijepo prihvatili i posjeli k stolu. Te smo blagovali u četvero. Nije prošlo niti 5 minuta, a moj Andro je skočio sa stolca i izjavio: "Ja sam ovdje došao da zaprosim vašu kćer." Moji roditelji su se čudili i nisu vjerovali svojim ušima. Otac je upitao Andru: "A od kad se vas dvoje poznajete i kako će se Mira tako mlada udati?" Moj otac se okrenio prema meni, pogledao me ravno u oči i zapitao: "A ti? Ti se želiš udati?" Ja sam bila zatečena prošnjom, ali sam mu odgovorila: "Ja samo znam da Andru jako volim i da se želim udati." Moj otac je na to dao svoj blagoslov za prošnju i majka se je nasmijala. A do sljedećeg Božića podarila sam suprugu našeg prvog sina. Do sljedećeg susreta. Bog.